ajde, ajde, imaš mjesto, ajde. Da ne znaš možda gdje živi Vanja Dragović? Pa kad smo mi na ti časti? Što si ti njemu? Ako mi ti kažeš gdje živi, ja ću ti reći što sam, a? Opet smo na ti, jel? Kako reći, Dragović, jel? Dragović. Evo ovako, ideš pravo. Druga oko ka lijevo. Prva desno. To ti javlija Đoka Dretić. Čekaj, pravo? Pravo, druga oko ka lijevo. Prva desno. To ti javlija Đoka Drecuna. Pravo, druga oko ka lijevo, desno. A ćeš to vježbamo cijeli dan. Pravo, druga oko ka lijevo, prva desno, Đoka Drecuna, Blaža Kovača. Ajde, djevojka. Okay. Ajde, zaklanjaš mi panoramu. Ajde. Izvini, molim. Nemoj mi se izvinjati. Opet smo na ti, jel? Ajde.